Reprezentativac Hrvatske igrač Juga kazao je kako je celokupna situacija psihički za njega teška jer je sezona prekinuta u najgorem mogućem trenutku. Međutim, eto, i sport je skroz u drugom planu, zdravlje najbitnije. Osobno sam se jako lako privikao na ovo, proveo sam lijepo vrijeme s obitelji i evo sad se nadamo s ponedjeljka da bi trebali krenuti iz početka. Trener Vjeko Kobešak nije odmah krenuo s treninzima. Kad je sve počelo i na koji način radite? Pa pustio nas je prvo možda nekih 10-15 dana da se odmorimo jer se stvarno ništa nije znalo. A onda smo krenuli polako preko video poziva sa nekim zajedničkim radom. Naravno krenulo je laganije pa smo evo sad svaki dan pojačavamo taj tempo i pokušavamo polako se vraćati. Benić ističe kako su počeli s kratkim treninzima, ali da je trener postepeno pojačavao treninge, ali i vrijeme trajanja. Da sad je već to prešlo sat vremena, ali mislim da svima to odgovara. Niko ne voli, nismo mi navikli stati doma i ležat. Mislim da čak uz ove treninge i dodatno neko radi, tako da sve dobro. Je li teško? Pa bude stvarno teško, digne nam puls dobro, od skakanja, od vježbi snage, umorimo se. Evo, očekuje se da ćete krenuti s normalnim treninzima u bazenu s ponedjeljka. Koje je tvoje mišljenje vezano za to? Pa evo, to su sad informacije da bi trebali krenuti s ponedjeljka. Još se čekaju neki uvjeti koji bi trebali dobiti da bi se vratili na bazen. Hoćemo li trenirati manjim grupama ili ne, trebali bi dobiti odgovor tijekom vikenda i onda ćemo znati. Mi se nadamo da krećemo u ponedjeljak. Za pretpostaviti je kako će se trenirati u manjim skupinama, a budući kako se ne zna kalendar natjecanja, trener Juga Vjekoslav Kobešćak kazao je kako nema žurbe, te da se ipak nada kako bi se barem domaće prvenstvo moglo odigrati do kraja.